2021. do 2027. i dodatnih 9,3 milijardi eura kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti do 2026. godine. A nisam ni spomenula se sve središnje programe. Pristupili smo šengenskom prostoru i eurozoni, što odražava povjerenje europskih institucija u proces reformi u Hrvatskoj, ali i odlučnost koju Hrvatska pokazala. Poštovani predsjedniče Vlade, gospodine Plenkoviću, poštovana potpredsjednice Europske komisije, gospođa Šuica, poštovani ministre, gospodine Grliću Radman, ministre, gospodine Erliću, poštovani gradonačelniče, gospodine Tomaševiću, cijenjena naša draga publiko. Hrvatska sutra obilježava prvo desetljeće članstva u Europskoj uniji. Sjajan je to povod da zastanemo i razmotrimo koje su sve to učinci dobrobiti koje članstvo donijelo Hrvatskoj, te kako se ona mijenjala. Iz društvene i ekonomske perspektive, Hrvatska je prešla dug put uz izniman rast i razvoj. Transformativni učinak, vjerujem, svima je evidentan. Hrvatska je povukla znatna financijska sredstva iz EU programa i fondova, ulaganja u gospodarstvo, prometnu povezanost zemlje, stvaranje radnih mjesta i rast životnog standarda samo su neke, samo neke od dobrobiti. Isto tako i ovdje ispred Europske kuće, što je, ja bih rekao, isto tako simbolika koja govori sama za sebe. Prije 10 godina zapitao sam se gdje sam bio kada je Hrvatska ulazila u Europsku uniju i to je bilo zapravo u Cambridgeu. Završavao sam magisterij u stipendiju u Ujedinjenom Kraljevstvu iz održivog razvoja i odlučio sam da se nakon tog magisterija vratim u Republiku Hrvatsku i da budem dio promjena i dio, nadam se, stvaranja boljih, pravednijih, demokratskih društva. Ta atmosfera da mi pripadamo jednom vrijednostnom sustavu kojeg dijelimo sve ona dobra, sve ona postignuća koje nas čine demokratskom zajednicom koja dijeli vrijednosti vladavine prava, ljudskih prava i sve ono što može biti uzor i ostatku svijeta. Kada gledamo što je 10 godina, idemo vidjeti, da bismo znali što je dobro, idemo vidjeti kako je bilo. Dakle, mi smo krenuli u nekom trenutku nešto. 1. srpnja 2013. godine... Ja želim samo kratko čestitati svima današnja obljetnica, to jest sutra će biti točno 10 godina, predstavlja jednu priliku da svi zajedno kažemo koliko smo ponosni na strateška postignuća hrvatskoga naroda, hrvatske države u samo nešto više od 30 godina naše samostalnosti i neovisnosti. Proći put od jedne republike, bivše savezne države, do zemlje koja je u Domovinskom ratu imala između četvrtine i trećine teritorija okupiranog, zemlje koja je u vremenu tom najtežem 90-ih izgubila korak dinamike europskih integracija sa zemljama Srednje i Istočne Europe, jer one nisu imale agresiju velikosrpskog Miloševićevog režima kao što je imala Hrvatska, zemlje koja je predvođena hrvatskim braniteljima, predsjednikom Tuđmanom, ostvarila sve svoje strateške ciljeve u nešto duljem roku nego ostali, ali ih je ostvarila.